Čekaj, u smo, hotel Ivan je bio u istinu, ja, ja mogu samo reći jednom riječu, pa to je raj na zemlji. Ljudi moji, jednom riječu, ono, to je raj na zemlji. To uopće ne moraš reći gdje si, kaže samo Hotel Ivan. E, hotel Ivan uživala sam u novom urođenom hotelu Ivan, e, predivne sobe. Ja sam se guštala u biti ovdje najviše nekako uz mame i tate koji, evo, vidi kako su krasni divni ovdje na, na bazenu. I mor... E, ne, i morska voda. To obožavam kad, kad je u bazenu morska voda. To mi je nešto fantastično nije tjela na plažu, se plašila moje djece da će morati... Ne, plašila sam se nekih godini fraj da će me malo štipkati po plaži, ali... A to kao uh, je loše? Ma nije loše, nije hoće loše, loše. Dakle, ono, zaljubljivanje je zagarantirano. Ne, Ti ne voli štipkanje, ne voli. to je baš... U basen, hotelu, Ivan. <laughs> ali plaža su mi genijale. Plaža je bila fantastična, vodio si svoju vojsku djece, što je bitno, ono, jako puno obitelji, to mi se jako sviđa. Svi ste, Sve. svi ste bili tamo na broju. Ima puno ležaljki tamo za mene, koliko mene je obitelj, moje ima, treba nam puno ležaljki. vojska vas je bila ona, <laughs> Uh, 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 ali, ali, ali sam se guštala sa tvojim djecom u parku bilo je fantastično, to je, to je uistinu za djecu, dobro smišljeno. Ja ti si sam, ih vodio? Ja, ja sam išao tri kruga je bilo mi je dosta. <laughs> Jel, ovaj, tu nema kraja znači. Probudi dijete, jednostavno probudi se to dijete u tebi. Ne, ili, ili, probudi se glad u meni, znači odmah budem gladan i odmah bi išao papati. Da. A čekaj, a, a papali smo fantastično zbog toga što je ponuda genijalna, apsolutno su na svim mogućim punktovima, su, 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 je dobra spiza, tako da je bilo ono, gle, sigurno se vraćam kući samo dva kilograma više, to vam neću oprostiti, to vam neću oprostiti, sad kreće znojenje u teretani. <gled> to čeka, uvijek kaže, poslije klope kaže, idem sad u teretanu. <gled> onda o, tako sam se mazila na toj masaži u wellnessu da to je to bilo nešto pre, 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 pre. Što ti pričaš o <laughs> kočenju, ti si još uvijek na tri prvoj brojici. Ne počelo me hvatati, ja sam uživala u masažama, to nemojte propustiti također. Ja sam uživao poslije masaže, kad iziđem vam pa legnem u vrt. <laughs> Sa 75 tisuća ruža. <laughs> Čekaj, jesi spao s njima možda? A? Ne. Gustao si odmarao? Sljedeća tetoaza će biti ruža. Ruža, jeste. <laughs> a ruža je hotel Ivan, vjerujte mi, kolonija je uistinu uživala. Nemojte ga zaobići, definitivno posjetite ga i uživajte. Da. U toj oazi mira i, i uistinu raju na zemlji. Da. I sa obiteljima i onda kad odvedete obitelj, opet se vratite s ljubavnicom. <laughs> <laughs> s dečkom, s dečkom. Vraćam se s dečkom. Ljubim vas puno.